Ogromni fizički napori, ekstremna koncentracija i višemjesečni treninzi potrebni su kako bi se oborio jedan Guinnessov ili svjetski rekord. No 38-godišnji velikogoričan Marin Vlahović pred sebe je stavio cilj srušiti njih desetak, i to u jednom satu. Ovim nemogućim fizičkim naporima Marin se podvrgnuo iz vrlo posebnog razloga. U tjednu svjesnosti o autizmu želio je ukazati na poteškoće i probleme s kojima se susreću djeca i odrasli svojim poremećajem. Pošto sam vidio da je u svijetu trend da ljudi rade neke događaje i da obaraju neke granice, obično sportske, tijekom tog mjeseca ili tjedna, odlučio sam probati, znači pokušati oboriti neke svjetske rekorde u tim kalinetik disciplinama ili im se bari približiti, ali u svakom slučaju to je jedna vrsta metafore onoga s čime se bore djeca koja imaju, znači, poremećaj autističnog spektra. Oni imaju problema velikih sa senzornim teškoćama i oni primaju drukčije informacije, a opet pokušavaju sudjelovati, znači, u ovom našem svijetu i prilagoditi se okolini. Znači, njihove barijere i granice koje oni moraju proći da bi se ušli u društvo i tako dalje su puno veće od ovih granica koje mi u sportu trebamo obarati. Za svog sina s poremećajem autističnog spektra, ali i sve ostale koji se nose s tim poteškoćama, Marin je pokušao nemoguće i uspjeh nije izostao. Srušio je 3 velika rekorda, strona je skinuo dosadašnjeg prvaka i fitness gurua Markusa Bondija u disciplini chin-up, obrnuti zgib s opterećenjem. U svoju težinu Marin je zgibove radio pod opterećenjem od 90 kg. Za 10 kg bolji od Australca Bondija, Marin je bio bolji u držanju zmajeve zastave s bučicom od 15 kg na gležnjevima. I posljednje, Marin je uspio izvesti i najteži ljudska zastava zgib s čovjekom od 65 kg kao opterećenjem. Marin je postigao sad 3 velika, do sad nezabilježena rezultata. Svi mi imamo neke svoje granice. I da ono što sam ja recimo prošao u ponedjeljak kad sam imao prvi dan testiranja tih rekorda i danas je definitivno nešto što meni predstavlja veliki napor. E sad kad se to na ovu situaciju, na to u kakvom svijetu oni žive i s kakvim se barijerama, onda možete zamisliti da njima takav svaki dan, a ponekad i svaki trenutak. Oni dođu u park, u pješčanik, vide djecu i oni znaju, oni osjećaju tu potrebu, znači nisu oni bezosjećani, dapače, oni su izuzetno inteligentni, imaju jednu jaku intuiciju i veoma su osjećeni. I oni žele interakciju s tom djecom, ali ta djeca ih primjećuju kao drugačije, skupe svoje stvari, igračke, odmiču se. Broj djece sa autizmom je u stalnom porastu, a danas se autizmom nazivaju stanja koja prije nisu bila prepoznata kao autizam. Upravo zato se u svijetu sve više pažnje obraća i na obilježavanje tjedna svjesnosti o autizmu. Ove godine moto obilježavanja je "Rušimo zajedno barijere autizma, izgradimo pristupačno društvo", a upravo je to ono što Marin želi za svog sina. Ono na čemu treba raditi, Gorica je krenula u dobrom smjeru s tim vrtićem za djecu s posebnim potrebama. Znači, naš sin sa tih 2 sata sad ide 3 sata. S njim se dobro radi, sad treba onaj sljedeći korak je inkluzija, znači da se djeca iz redovnog programa socijaliziraju sa djecom s posebnim potrebama, pogotovo sa malim autistima, jer na taj način oni se neće naučiti igrati s drugom djecom, niti će se prilagoditi tome ako nemaju pristupa. Znači, to je ono što se mora napraviti. I jasno, u obrazovanju da se više radi na asistentima, da se više radi u sportskim kolektivima. U posljednjih nekoliko godina za djecu s poremećajima autističnog spektra stvari se mijenjaju nabolje, ali pred nama kao društvom još je puno posla.